počasni pozdrav! Šta nas žulja i čime se u stvari realno možemo baviti, a gdje i nakon kojeg vremena i kamo nastaje šum i slika koju u stvari ne vidimo. I moramo vjerovati nekom drugom. NATO standardi, apsolutno koristite ih za vlastiti napredak i za dobrobit naše zemlje. To je savez i društvo kojem pripadamo. Međutim, naš pogled je ograničen. Naši primarni interesi su regije. Regija. To je kao kad neki stručnici objašnjavaju koji se razumiju sve i svašta pa govore o regiji i grupiraju zajedno kao nekakve brojčane jedinice, ljude, obitelji, zajednice, narode, vjere, kao da je to sve nešto što se može strpati zajedno u iste bave. A nije tako. Razlikujemo se i kao narodi, i kao susjedstva, i kao regije, i kao županije. Mi smo Hrvatska, imamo svoje interese, svoj doseg, ponavljam to, imamo svoj narod i druge narodne nacije koje žive u Hrvatskoj, imamo i naš narod izvan Republike Hrvatske, on je izvan Republike Hrvatske, to nije Republika Hrvatska, uvijek to naglašavam da se uvijek spremni na kritiku i neargumentirane napade ne bi pomunili, to nije Republika Hrvatska, ali tamo žive 100.000 Hrvata i to je naš interes. Mi smo potpisnica Daytonskog sporazuma, nismo nikakav svjedok i prava tog naroda su nam vrlo bitna. I na to možemo utjecati, na civiliziran i demokratski način. Nažalost, na rat u Ukrajini ili naprosto samo ne možemo utjecati. A da ne govorimo o Kini i o stvarima s kojima nemamo veze, niti ćemo, što se mene tiče, dok sam vrhovni zapovjednik, imati veze. Naš prostor je prostor Mediterana, prostor obale, za koju je sada vidim školovano nekoliko desetaka i možda nešto manje ljudi nakon dosta godina. To je krasno i lijepo za vidjeti. To je dio našeg identiteta, mada je hrvatsku slobodu, hrvatsku neovisnost i hrvatski ponos izborila i osigurala naša kopnena vojska i naše zrakoplovstvo, ali prije svega naša kopnena vojska, naši gardisti, naši izviđači, naši domobrani. Ali Hrvatsko more i Hrvatska obala su dio identiteta i možda je to malo pretanko rečeno, svatko govori o svom dijelu identiteta, svatko ga ima. Međutim, ono što Hrvatima znači more, to drugi koji nisu mi, možda ne može potpuno se shvatiti. Zato ovo pozdravljam i sa radošću gledam na to. S ovih nekoliko poruka koje ponavljam cijelo vrijeme da bih prije svega rekao i ponovio ono što smatram da je bitno i što je hrvatska konstanta, kao i da bih stalno naglašavao da nismo zainteresirani za tuđi teritorij, tuđi novac, tuđu imovinu, nego samo za svoje,
ali bi vrlo dobro znao prepoznati šta je naš interes i da, ćemo se znati za njega boriti u okviru saveza, ali prije svega sami. To ne znači usamljeni, izgubljeni na nekoj vjetrometini, nego sami. Tako je oni koji su ovdje i koji su u tome sudjelovali prije 30 godina, a ima ih još uvijek dosta. Međutim, uskoro će početi odlaziti u mirovinu i bit će ih sve manje na ovakvim događajima. I vi koji ste danas primili certifikate izvrsnosti, da se tako tehnički izrazim, u stvari priznanje da ste u stanju sposobni, voljni i kapacitirani raditi jedan složen posao, trebate uvijek znati i ponavljati da je Hrvatska rad dobila sama, da je nitko nije pomagao. I to je vrlo blaga formulacija, da joj nitko nije pomagao. Bilo je više odmaganja nego pomaganja. Možda ne izravno. Razni diplomatski planovi, Z4, koji su od Hrvatske trebali napraviti polu koloniju, to je bilo na stolu za Hrvatsku. Jel to nekom zamjeramo? Ne. Ali kad klasificiramo i kad taksonomiju radimo, kad govorimo o prijateljima i neprijateljima, u stvari nije ni bitno. Imamo sebe, imamo saveznike, imamo ljude i države i narode i saveze s kojima ćemo raditi i kojima osjećamo neku vrstu pripadnosti i lojalnosti i poštivanja ugovorom preuzetih obaveza, ali Hrvatski rat je dobilo malo dobrih ljudi. Hrvatsko je obranilo od 1991. godine još manje dobrih ljudi. Tu se radilo o tisućama ljudi, ali ne o stotinama tisuća. Na populaciji od preko 4 miliona, 4,5 puta vrijeme. I zato je naš put jedinstven. Naravno, svatko će reći za sebe, posebno za svoju djecu i obitelj, da je jedinstven i da takve nema. Gledano genetski i biološki točno, gledano socijalno točno, ali opet postoje neki nazivnici i neki kriteriji po kojima možemo reći da je iskustvo Hrvatske i put koji je Hrvatska prošla od 90. godine poseban u Europi i da ni jedna druga članica Europske unije, europska država nema ni približno slično iskustvo. Rata prepuštenosti samoj sebi, nenaoružanosti, obavezi, pritisku, imperativno snalaženje u nemogućim okolnostima, oslobađanje zemlje bez jasnog mandata i placeta onih velikih koji odlučuju, sve to skupa od Hrvatske vojske stvorilo jedno jedinstveno, posebno i zaista drugačije tijelo. O tome jeste drugčiji i jeste sljednici i nastavljate tradiciju onih koji su uistinu bili drugčiji. Njima u slavu i vama uz dobre želje, uz jedan alkarski sritno i domovini vjerni.